Pa bilo je, ajme, stresno. Prvi sati su bile najgori. Konfuzno. Sjećam se da te nisam dva dana mogu nazvati. Zastrašujuće. Nisam se znao nositi sa tim. Bilo je užasno teško. Ali s druge strane, znala sam da treba ići dalje. Sjećam se tebe kako spavaš u krevetu i nije mi bilo jasno kako možeš spavati. Ja sam hodala po stanu usred noći, lupkala me Luce iz trbuha. Sati su bili katastrofa. Tonka je bila stisnuta uz tebe na kauču. Nije bilo lijepo. Prvo sam bila u šoku, u suzama i raspala sam se. Međutim, vrlo brzo sam shvatio da se treba naprosto uhvatiti u koštac s tim, da ne treba oplakivati ni sebe, ni tebe, ni žaliti, ni ne znam ni ja što, nego se postaviti naprosto, ući u fajt sa tom informacijom koju smo dobili, odnosno sa rakom. I onda sam shvatio da u biti jedini način na koji ti ja mogu pomoći je da ti bude maksimalni suport. Iskreno, samo Pero i ja smo, tad smo živjeli kod Nike i Marije, jer se naša kuća renovirala i doslovno smo samo sjedili i šutili 5 sati i govorili ono kaj, kak, šta. U 6 sam otišla u dućan, ako se sjećaš, po hranu, jer smo odmah odlučili da moraš nešto promijeniti u vezi prehrane. I onda sljedećih 36 sati išlo u principu jako brzo, gdje ćemo nastaviti liječenje, što ćemo liječiti, skupiti CD iz bolnice, nalaze i tako dalje. Tako da se događalo previše stvari možda da bi emocije potpuno izašle na površinu. U svakom slučaju bilo je turbulentno. Na početku je bilo užasno. Zapravo ti si bio taj faktor koji nas je sve umirio vrlo, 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 vrlo brzo. Ono, ti si se dobio nakon jedan dan praktički, tako da taj neki vibe si prenio i na nas. Mislim da nam je najgori dan bio ne dan kad smo dobili tu prvu dijagnozu, nego dan kad si dobio nalaze PCT-a. To je nešto što, ma ne znam da ću zaboraviti ikad u životu. Ono, do sad smo zajedno stvarno prošli svašta. Ja znam da je vjerojatno onaj nekakav period dok mi nismo znali, kratki taj period, ti si proživljavao vjerojatno traume sam za sebe i tak dalje. To se sjećam, sjedila sam u kafiću i morala sam otići po Tonku. Put koji inače traje 15 minuta, traje već 40 minuta i ja ga se uopće ne sjećam. Pa najteži trenutak putovanja nije samo jedan, ima ih 1000. Ali vrlo brzo nakon toga si se postavio na način da je to nešto što treba prevladati, nešto sa čim se treba suočiti prvenstveno. Znači, jako mi se svidio tvoj pristup da to nije borba, nego da je to druženje sa sarkomom. Malo ko bi to tako prihvatio i tako dalje. Pa ti zapravo cijelo vrijeme fasciniraš ljude. Tvoj pristup, tvoja energija, tvoja pozitiva, tvoja snaga, cijeli si fascinantan, ne zato što si moj, nego eto, baš si fascinantan cijelo vrijeme. Ti si jako bio znatiželjna zapravo. Ne znam se sjećaš momenta kad ti je krenula ispadati kosa da sam ti govorila obri se, nemoj da to sad ispada. Ne, mene jako zanima kako će taj proces ići, koliko će to trajati, koliko će trajati da otpadne kosa, na koji način će otpada ta kosa. Zapravo si jako znatiželjna, znatiželja je nešto što karakterizira djecu, zar ne, najviše. Ono, stvaraš iz toga bolje stvari. Ono, ko kad ti daju bojice i od ničega stvoriš nešto, tak si ti uzeo ovo što ti je dano i od toga si učinio svijet šarenijim. Pa ti si tako pristupio tome, ti se pokušavaš cijelo vrijeme sprijateljiti sa svojim podstanarom, igrat se s njim, nadmudrivat se s njim i eto. Zašto je za tebe ovo igra? Pa zato što si ti dijete u duši. Uvijek si bio i mislim da ćeš uvijek ostati bez obzira na godine, bez obzira na sve.
sve u životu si gledao kroz igru. Pa zato što si našao način da jednostavno na sve gledaš kao na nešto poluzabavno, kao da je sve neka priča koju možeš ispričati. Definitivno je bio jedan od ključnih momenata kad si stavio ovu sliku Nisam više bolestan. Nema najtežeg trenutka zapravo uopće. Koliko god da su teški, toliko su i moćni, jer imam osjećaj da smo svi, da svi izlazimo snažni iz njih. Meni je bilo teško, iskreno, kad ćeš to staviti. Bilo me strah, ne reakcije ljudi, nego kao opet je to neko kopanje po svježim ranama. Ljudi će se javljati i meni i sve to skupa. Nisam bila ja s tim na prvo oduševljena, ali zapravo jako brzo si ti... Mislim, znam što je sam došlo, hrpetina poruka i sve su bile pozitivne i čitanje tih poruka mislim da je i meni osobno pomoglo, jer ta prva dva mjeseca, tri su meni bila jako puno teža nego poslije. Poslije sam se već naučila nositi sa tim promjenama gore dole, tako da taj moment mi je bio najupečatljiviji, ta slika Nisam više bolestan. Sanjala sam da se nalaziš na nekoj planini, na nekom brdu, nemam pojma, i da nešto, ne sjećam se kako je to točno išlo, ali nešto gledao si dolje i počeo si padati niz provaliju. I mi smo svi ono, mi smo bili oko tebe, gledali te, ali tako nešto, i ti si padao. I ono, mi smo kao, Isuse, gotovo je, i zapravo dolje je bio jedan ogroman trampolin. I ti si se, znači ono, skočio si na njega, odnosno trampolin te odbacio natrag među nas. Tako da, evo, zapravo sve ovo gledam kroz moj proročanski san, zapravo, da... Ja sam knjigu počela skrivečki čitati sa tvojeg Google Drive-a, to ti je jasno. I onda sam čitala dok bi mogla, onda bi emocije zatvorile Google Drive. Tako da sam više manje pročitala. Tvoj način pisanja je stvarno nadahnjujući i inspirativan i stvarno kad je čovjeku teško, na koncu ima i milion komentara na tvom Instagramu, ljudi jedva čekaju da ti nešto objaviš, da im vratiš vedrinu u sivilo života. Tvoj stil je tak da bacaš fore ko, kak se ono, jedan železni koplje. A druga stvar, uz taj humor ima tisuću slojeva i duboko je. I to je ono što ga čini posebnim. Poglavlja koja sam izbjegavala su poglavlje smrt, na primjer. Poglavlje nakon onih nalaza u sedmom mjesecu. Čisto zato što vjerujem da si tad napisao dio svojih razmišljanja. Znam da tad prvih par sati ni ti nisi bio dobro, jer nisi ni ti od kamena. Pa zapravo pročitala sam veći dio knjige i moram reći da sam jako polaskana što sam ju pročitala. Imaš jedan specifičan način izražavanja koji ljudi vole, znači vrlo lako dopriješ do ljudi, vrlo lako ljudi prihvate to tvoje pisanje kao nešto što i sami proživljavaju, kao nešto što im je vrlo blisko. Nije patetično, ali je jako emotivno. Što sam ja naučila? Naučila sam da snagom volje možeš pobijediti. Mislim, ja sam to znala i prije. Svako zlo. Ja općenito mislim da si ti i prije nego što se ovo sve dogodilo, ja od tebe kao sad ljudi uče zadnjih godinu dana, ti si moj učitelj zadnjih 10 godina. Naučila sam se da je zapravo strah samo stanje uma. Naučila sam da jednostavno situacija je loša onoliko koliko odlučiš ti da je. Naučila sam još strastvenije raditi sve što radim, onako sa velikom željom, strasti i osmijehom. Starto, to mi se puno vrtilo po glavi. Rekao si zašto se nadaš lakše dijagnozi ako vjeruješ u mene. Onda ne vjeruješ u mene, jer ako vjeruješ u mene, ja ću pobijediti onu najtežu dijagnozu. Tako da sam naučila da zapravo nije bitno što ti dene i kako se ti s tim nosiš. I mislim da se ti nosiš super. Naučio sam biti pozitivniji i cijeniti male stvari. I rekao sam sam sebi, gle, nemaš pravo biti, razmišljati negativno, nemaš pravo apsolutno ni na što. Ako on, čiji je život u pitanju, razmišlja na taj način, onda moraš i ti biti pozitivan i
dati sve od sebe da mu olakšaš cijelu tu priču, cijeli taj put do ozdravljenja. Bilo bi super kad bi svatko sa sobom ponio dijelić Marka nakon ovog tvog iskustva, jer način na koji se nosiš s tim je ohrabrujuć. Zapravo, riječ koju tražim je ohrabrujuć. Samo pozitivno i idemo dalje. To stvarno znači da jednostavno šta god život baci na tebe, nas, ono, imam osjećaj kao da se sad svi možemo nositi sa svačim. I već si u nekom drugom filmu, na nekom drugom putovanju i to si ostavio iza sebe. Ponekad se zamislim, zapitam kako bi na ovo reagirao Marko. Ono, svakim danom smo sve nekako bliži i bliži. I razmišljanje, vrlo često si ti bio podrška svima nama. Koliko puta smo rekli ajme ti si čudo, u zadnjih godinu dana to je valjda ono... Ne može se izbrojati, definitivno. A iz druge strane mislim da si svih naučio, ne samo nas uz tebe, nego i ljude, sve koji su čuli za tebe, da je taj način zapravo ispravan način, biti pozitivan, vrlo jednostavno. Kao mali dječak si imao tu jednu crtu duhovitosti i znao si izmamiti osmih ljudima. Definitivno mogu reći da ćemo izići svi kao bolji ljudi iz ovoga.